Kišno vrijeme i razigrani lipicanci obično se ne slažu najbolje, no niti takvo vrijeme nije moglo spriječiti održavanje ove manifestacije. Sve je po običaju započelo prolaskom svatovskih zaprega ulicama Kobaša, a po prvi puta nakon dugo vremena nastavilo se na jedinstvenoj lokaciji koja je godinama bila zapuštena. Bilo je čak, ja mogu reći, malo možda u šali, možda sukoba prošle godine između samih konjogojaca Kobaški, da li tamo gdje je bilo i prije 4 godine zadnje, ili ovdje gdje je bilo od uvijek. Jel? I evo, ovo je mišljenje prodalo da je bolje ovdje i sigurno je ovo kvalitet, ovo je pravi hipodrom, ovo možda je malo lošije za publiku, to što ovdje cesta, prometnica, međutim ima, evo, kao što vidite, i mala pozornica i klupa i dole je šator i tako dalje, ali je prostor zaista pravi hipodrom širi, duži, ako niš drugo, zbog sigurnosti je bolje. Prva Kobaška udruga ratara i stočara s ponosom može istaknuti kako broj uzgajivača konja iz godine u godinu raste, što znači kako nema straha za budućnost. Nekada je Kobaški kraj bio poznat po uzgajivačima konja, pa sve polako dolazi na svoje mjesto. Iako je kiša prijetila, natjecanje u preciznoj vožnji ipak je održano, no opasnost je bilo. Danas imamo 4 kobaške zaprege, a znali smo imati po 28 samo kobaških zaprega na ovom poligonu unazad, a grubo ću reći 40 godina. Zapravo opasno to i za konje i za kočijaša, jer se dešava da konj proklizi i kad je dobar teren, a pogotovo na ovakvom terenu, konj proklizi samo tako, padne, drugi se prebavlja, bude to svašta. Bude to neugodna situacija, a pogotovo po ovakvom. Kao i uvijek nije izostala niti pomoć županije, što je neophodno da ovakvi projekti opstanu. Drago mi je što se njeguje tradicija i što se ne zaboravlja ono što je nekad bilo možda prioritet ovim područjima i što se to sve ponovno vraća. Županija je kao i svake godine, tako i ove godine sponzor ovakvih događanja i prati to i poštuje. Entuzijazam sudionika nije dozvolio odustajanje, pa se na posljedku natjecanja održalo do samoga kraja. Pobjednik u seniorskoj utrci preciznosti i utrci brzine je Mihael Tandarić, dok je kod juniora pobjeda pripala Stjepanu Buksanoviću. Luka Jelić najbolji u tehničkom jahanju. Organizatorima sljedeće godine želimo samo ljepše vrijeme.